Lijep pozdrav i dobrodošli na Sat hrvatskog jezika. Možete li prepoznati što se nalazi na fotografiji? Fotografiju sam namjerno zamutila kako bih sakrila njene pojedinosti. Možda vam pomognu sljedeći stihovi. Ocean je bez dna, ocean bezgraničan, bez zraka, pun mraka i čudesan. Svemir živi u njemu, zvijezde i kometi, postoje naseljeni, možda i planeti. Odgovor je zvijezdano nebo. Što zapravo vidimo na noćnom nebu? Sigurno ćete odmah odgovoriti zvijezde. Dobro, njih je najviše. Osim zvijezda vidimo i planete. Prostim okom one najsjajnije. Veneru, Jupiter, Saturn, Mars, ponekad mali Merkur u blizini Sunca predvečer. Naravno i naš prirodni satelit Mjesec. Ponekad ugledamo prolet sjajnog meteora, a malo rjeđe i repaticu ili komet. Ako odemo dalje od gradskih svjetala, lijepo uočavamo svijetli zvijezdani trag Mliječne staze. Prostim okom vidimo od 2 do 4 tisuće zvijezda, a ne bezbroj, kako ljudi obično misle. Pročitala sam vam tekst Što zapravo vidimo na noćnom nebu Zdenka Markovića. O čemu je govorio tekst? Jeste li možda nešto već od ovoga znali? Ili ste možda nešto novo saznali? Sada vi pročitajte tekst još jedanput. Koji se planeti spominju u tekstu? Zapišimo njihove nazive. To su Merkur, Venera, Zemlja, Mars, Jupiter, Saturn, Uran i Neptun. Što se noću izvan grada lijepo vidi na vedrom nebu? Na vedrom nebu vidi se Mliječna staza. Ispod teksta imate još neke nazive nebeskih tijela, a koja se u tekstu nisu spominjala. Jeste li primijetili koja? To su mala kola i velika kola. Promotrite kako su napisana imena nebeskih tijela. Imena nebeskih tijela pišemo velikim početnim slovom. Ako se ime sastoji od 2 riječi, samo prvu riječ pišemo velikim početnim slovom. Zapišite naslov u svoju bilježnicu i prepišite imena ovih nebeskih tijela. Evo jednog zadatka za vježbu. U sljedećim rečenicama ispravite pogreške. Prije nego pokažem rješenje prethodnog zadatka, ponovimo pravilo o pisanju velikog početnog slova u imenima nebeskih tijela. Imena nebeskih tijela pišemo velikim početnim slovom. Ako se ime sastoji od 2 riječi, samo prvu riječ pišemo velikim početnim slovom. U lijevom stupcu možete vidjeti rečenice koje ste dobili u zadatku za vježbu, a u desnom stupcu rečenice sa ispravljenim pogreškama u netočno napisanim nazivima. Za domaću zadaću riješite radnu bilježnicu na 107. strani.